Policija će zbog incidenta na Platku prekršajno prijaviti 5 osoba. Uz 3 napadača čija su imena izašla u javnost, prekršajno će prijaviti ozlijeđenog HGSS-ovca te muškarca. Ne zvuči nelogično. Opis prekršaja je takav koji sublimira tako nedozvoljeno ponašanje, sudjelovanje u tučnjavi ili na naročito drzak način. Da, ozlijeđena osoba može biti i počinitelj. Neke za lakši, druge za teži prekršaj. Pojedina ponašanja jednih od sudionika su ostvarili obilježja prekršaja koji je opisan u članku 13, dok je za druge njihovo ponašanje ponaosob kroz provedeno krim istraživanje utvrđeno da je to osnovna sumnja da su počinili prekršaj iz članka 6, za koji je zapriječeno kao drsko ponašanje teža kazna. Članak 13 se odnosi na tuču. Trojica napadača čija su imena izašla u javnost tako neće biti kazneno prijavljeni. Rekli smo vam da je odlučujući faktor kvalifikacija tjelesnih ozljeda koje smo dobili danas i da je utvrđeno da se imaju lakše tjelesne ozljede. Udarac u glavu čovjeka koji sjedi na podu ne bi se mogao kvalificirati kao nanošenje, odnosno pokušaj nanošenja teške fizičke ozljede? Ne. Da je policija trojicu napadača prijavila za nasilničko ponašanje, to bi bilo kazneno djelo. Poznatog riječkog odvjetnika pitali smo što je pravna definicija nasilničkog ponašanja. To je članak 323a Kaznenog zakona. Znači, tko nasiljem, zlostavljanjem, iživljavanjem ili drugim osobito drskim ponašanjem na javnom mjestu drugoga dovede u ponižavajući položaj, a time nije počinjeno teže kazneno djelo. Kaznit će se zatvorom do 3 godine. Novinare je zanimalo od koje donio odluku da je u pitanju prekršajni postupak. Da, policija je ovlaštena u tom dijelu procjenjivati da li se radi o prekršaju, isto kao što je ovlaštena procijeniti da li bi se eventualno radilo o kaznenom dijelu, ali o kaznenom postupku mi nismo stranka u postupku, nego je to državni odvjetnik koji odlučuje. Policija će slučaj proslijediti državnom odvjetništvu. Ako je neka dilema, da li je nešto, nije to samo ko špranca, ovo je prekršaj, ovo je kazneno djelo. Tu je jako teško i zato je to najbolje dati državnom odvjetniku koji su najstručniji u tom dijelu da procjenjuju i okvalificiraju da li je nešto prekršaj ili kazneno djelo. Policija je dodala kako ozlijeđena žena nije prijavljena. Svih 5 prijavljenih imali su alkohol u krvi. Osobe koje su dovedene u sklopu krim istraživanja je provedeno i ispitivanje alkoholiziranosti i kod istih je utvrđena prisutnost alkohola u organizmu. Je li se provjeravalo još drugo? Ovo dvoje ostalih iz GSS-a i ostale? Da. Interes javnosti vezano za nasilje na Platku je golem, a iz policije su poručili da nisu pokušali zataškati događaj. Zbog natpisa u medijima došla im je kontrola iz Zagreba. Samim tim što je medijski prostor dosta neistinito izvješćen, odnosno na društvenim mrežama su se pojavile razno razne kalkulacije kako policija ne radi svoj posao i pokušava nešto zataškati. Naravno da policijski službenici ravnateljstva se upućuju da se te činjenice razjasne, da ne bi upravo takve insinuacije postale istinite. Na pitanje novinara o obijesnoj vožnji na stazi iz policije su rekli kako nije riječ bila o obijesnoj vožnji, jer staza nije javna prometnica.